Poštovani gosti, sve vas od srca selam i pozdravljam. I mnogo sam počašen što ste našli vremena i dobre volje da nas za danas ovdje budete kako bismo zajedno bilježili dan naše škole. Moram naglasiti da je za nas vrlo izazovna, odnosno burna godina. Bilo je jako dosta građevinskih radova. Uspjeli smo dosta odraditi, ostalo nam još vrlo malo. To je školski namještaj u novo renoviranom objektu i nadam se da ćemo do početka septembra i to nabaviti, tako da ćemo u narednu školsku godinu najvjerojatnije krenuti u jednoj smjeni koja će biti veliko, veliko olakšanje, a samim tim mislim i velika ušteda goriva, ogrijeva i svih energenata ostalih koji budu potrebni za rad. Moram posebno naglasiti da smo sve ovo uspjeli odraditi uz pomoć dobrih prijatelja kojih ja kako nazivam i kako kažem da su to sve oni ljudi koji obrazovanje smatraju kao investiciju u budućnost, a ne kao teret i opterećenje budžetu. Znači, to je jedna velika pomoć. Posebno se moram zahvaliti našim radnicima i roditeljima, odnosno mještanima koji su uzeli učešća u svim tim radovima i nesrećno nam pomogli da ostvarimo te ciljeve, posebno mještanima Plodinaca koji su iskazali jednu veliku radnost u tim poslovima na renoviranju krova na područnoj školi. I na kraju vam se samo ne bih, puno je toga da se hvalimo i govorimo, neću puno govoriti, nek nam djeca pokažu ono što su odradili, da njima damo više prostora i vremena.